Hvalim ovog vrlo sadržajnog posjeta Crnoj Gori krajem svibnja mjeseca. Hrvatska i Crna Gora su susjedne zemlje, kulturološki povezane, prijateljske, partnerske zemlje i NATO saveznice koje su posvećene tome da u duhu dobrosusjedskih odnosa, međusobnog uvažavanja, nastave graditi svoje odnose i aktivno raditi na rješavanju otvorenih pitanja. Hrvatska stoga daje punu potporu europskom putu Crne Gore i nastavit će joj na tom putu pružati stručnu i tehničku pomoć i tako prenositi sva svoja znanja i iskustva našeg pristupnog procesa u Europskoj uniji. Posebno želim naglasiti činjenicu da je Crna Gora u potpunosti usklađena s vanjskom i sigurnosnom politikom Europske unije, što je danas osobito važno u vrijeme ruske agresije na Ukrajinu i sveopće globalne krize s kojom se uslijed zbog toga i nosimo. Jednako je važna i naša zajednička potpora Ukrajini, jer je to i naša podrška međunarodnom poretku temeljenom na međunarodnom pravu, u kojem se poštuje teritorijalni integritet suverenih članica Ujedinjenih naroda i podrška vrijednostima onog demokratskog svijeta kojim pripadamo i kojim se prijepori rješavaju suradnjom i dijalogom. Hrvatska u okviru Europske unije konstantno zagovara i naglašava da politika proširenja mora ostati visoko na agendi Europske unije. Važno je također da nas jasno politički djelovati kako bismo spriječili moguća prelijevanja ukrajinskog sukoba ili bilo kakvu sigurnosnu eskalaciju na području Zapadnog Balkana. Jedna od poveznica naših dviju država su i naše manjine, Hrvati koji su autohtoni narod u Crnoj Gori i Crnogorci u Hrvatskoj, a naš je zajednički zadatak osigurati da u potpunosti ostvaruju sva svoja prava prema najvišim demokratskim europskim standardima. Hrvatski narod je uistinu ponosan na veliku i vrijednu kulturu Hrvata Boke Kotorske i o njoj moramo nastaviti dalje zajednički skrbiti, jer je ona istodobno baština hrvatskog naroda u cjelini, Hrvata u Crnoj Gori, ali i države Crne Gore čiji su oni građani. Iznimno nam je također drago da Hrvati Crne Gore daju i vlastiti doprinos napretku Crne Gore kao države, matične države, kroz političku participaciju u tijelima vlasti, ali i kroz djelovanje Hrvatskog nacionalnog vijeća i Hrvatske građanske inicijative kao vodeće političke stranke u Crnoj Gori. Za naše odnose važno je i njegovati kulturu sjećanja. Nakon što smo prošle godine obilježili mjesto stradanja Hrvata u logoru Morin, 60 godina, danas ćemo kolega Krivokapić i ja zajednički otkriti spomen ploču crnogorskom admiralu Vladimiru Baroviću na otoku Visu u gradu Vis. Admiral Barović, koji je prije 30 i nešto više godina, 31 godinu, radije odabrao vlastitu smrt nego sudjelovanje u velikosrpskoj agresiji na Hrvatsku i na napadima na pučanstvo. I taj Barović je čin ljudskosti i neslaganja sa zlom jest simbol onih vrijednosti koje su i danas, kao i prije 30 i nešto više godina, zalog odnosa temeljenih na međusobnom poštovanju i uvažavanju. Zaključno, odnosi Hrvatske i Crne Gore danas su prijateljski, te ih nastavljamo snažiti u duhu dobrosusjedstva i rješavanja otvorenih pitanja, a današnji susret bio je još jedna prigoda za sadržajan razgovor dvaju ministara, dvaju prijatelja, suradnika, saveznika u prilog
jačanja našega dijaloga i sukupne suradnje. Hvala ti, dragi Ranko, još jedan put na posjetu i veselim se našoj budućoj suradnji i danas, naravno, odlasku na otok Vis.